Promijenite uvalu! Ovamo! Prekršila si pravila. Išla si na površinu. Čovjek se utapao, morala sam ga spasiti. Tvoja opsjednutost ljudima mora prestati. Ali samo želim saznati više o njima. Arijela, nemoj! Od redatelja Roba Maršala. Jadno dijete. Ja ti mogu pomoći. Ne možeš živjeti iznad površine ako i sama ne postaneš čovjekom. Je li to uopće moguće? Zato sam ja ovdje. Ma, jesi se ti to nekako promijenila? Ne mogu baš shvatiti što, a... Pa ima noge, blesačo! Ovog svibnja sve, ali osjećam nešto jedino počelo znam. Dajem ti riječ, učit ću već u taj tvoj svijet. On je čovjek, ti si sirena. To ne znači da smo neprijatelji. Mala sirena. Svibanj 2023.